Evo, dobar dan, hvala vam što ste došli. Ovom prilikom bih najavila okrugli stol koji Klub zastupnika SDP-a organizira evo danas u 10:30 uoči Europskog dana jednakih plaća. Prva stvar koju moramo znati je da od sutra, 15.11. kada se obilježava Europski dan jednakih plaća, žene rade do kraja godine besplatno. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, žene u Hrvatskoj zarađuju godišnje 1032 eura manje od muškaraca zato što su žene. I upravo o tim problemima želimo razgovarati danas na okruglom stolu, na kojem smo pozvali i ekonomske stručnjake, poduzetnice iz Hrvatske, doći će nam i pravobraniteljice, su pozvane dakle, za ravnopravnost spolova, pučka pravobraniteljica. Imat ćemo i primjere iz zdravstva, doći će nam gosti iz Hubola. Pozvali smo i predstavnice iz Centra za ženske studije i iz CESIA. Dakle, imat ćemo niz sugovornika koji će nam, kao i naše kolegice iz Socijaldemokratskog foruma žena, iznijeti problematiku koja je objektivna u Hrvatskoj, s kojim se problemima susreću žene, koja su moguća rješenja, što mi u Hrvatskoj možemo napraviti da se rodni jaz u plaćama što više smanji. Je li možemo to raditi samo temeljem EU direktive koje nas obično tjeraju da napravimo nešto dobro za naše građane, ili možemo na temelju pojedinih pozitivnih primjera napraviti nešto i sami, bez da nas tjera Europska unija. Upravo na takve odgovore želimo evo danas čuti na okruglom stolu. Postavit ćemo još niz dodatnih pitanja našim sugovornicima i sugovornicama. Pozvali smo naravno i druge klubove zastupnika i vjerujemo da će ova važna tema, koja je važna za sve nas, za cijelo društvo, imati jedan dobar niz zaključaka koje ćemo onda dalje prezentirati i ministarstvu, jer smo pozvali i naravno Ministarstvo rada i socijalne skrbi, a sad hoće li se odazvati, znate kako njih zanima stvaran život. Zašto je važno govoriti o Europskom danu jednakih plaća i općenito o tom rodnom jazu između plaća? U prvom redu postoje određeni razlozi s kojima se bave i stručnjaci diljem svijeta. Evo, ovogodišnja dobitnica Nobela je za ekonomiju se upravo bavila problemom tog rodnog jaza. Transparentnost je prva stvar koja nam je važna. Znači, mora postojati transparentnost da se vidi da žene i muškarci na jednakim zanimanjima i jednakim poslovima moraju biti jednako plaćeni. Porazni su rezultati da je u Europskoj uniji ova razlika u plaćama između muškaraca i žena 13%, u Hrvatskoj je nekih 11%, ali ovisno kako gledate pojedine sektore, negdje su razlike i veće. Mi se moramo približiti zemljama poput Luksemburga, koji su praktički ovaj jaz u plaćama sveli prema nuli, 0,2%. Dakle, pred nama je još puno posla, moramo voditi računa o toj društvenoj jednakosti, moramo priznati ulogu žena ne samo kao vrijednih nositeljica društvenog i poslovnog života, nego im priznati i ono što rade i kroz svoju ulogu majki, u svom obiteljskom životu, brizi za svoje ukućane zbog kojih često eto, ostaju i onda kući na bolovanjima. I to su sve mogući razlozi koji onda dovode do nejednakih plaća, ali transparentnost je ona bit na kojoj treba inzistirati. Ravnopravnost spolova je temeljna ustavna vrednota, to znate i sami, prema kojoj bi žene i muškarci trebali biti jednako zapravo zastupljeni u javnom i privatnom životu, imati jednak status i jednaku korist od ostvarenih rezultata rada. U visoko obrazovanim ustanovama žene su zastupljenije, međutim na rukovodećim poslovima su puno, puno manje zastupljene od muškaraca. To nam također EU direktiva nas zapravo tjera da riješimo i tu problematiku do 2026. i nadamo se da ćemo evo i mi danas na tom okruglom stolu sa svojim razmišljanjima i svojim rješenjima pridonijeti tome da se Hrvatska što više približi onim državama koje imaju mali rodni jaz u plaćama, odnosno nemaju ga uopće, što je i naš cilj. Evo, hvala vam.